Yo, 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 Srdačan pozdrav, dragi prijatelji, 550. emisija i sad bi trebali otvoriti šampanjac, konfete i pasti na leđa i reći gotova je emisija, činjenje počela, idemo feštati, ali radit ćemo i ovoga puta, kao i svih proteklih 550 nedjelja, pa i ovoga puta donosimo najaktualnije teme. Tina, lijepi pozdrav, dobrodošla, drago mi te vidjeti. Opet imamo dobre goste i priče. Tako je, također i tebi je lijepo vidjeti, Ante. Pozdrav dragim gledateljima, evo jubilarna emisija. Gdje nam je kraj? Nemamo pojma. Ha, negdje tamo, 1550. Ajde, vidjet ćemo. Puno je sportskih događanja iza nas, no jedan događaj je obilježio i zasjenio sve te lijepe sportske događaje. Mislim da znate o čemu je riječ. Sport nedjeljom je tu da spaja, a kakve teme i koje sportove smo mi spojili za vas u ovoj emisiji, saznat ćete u Hedu koji slijedi. Dogovoreno. I jubilarka 550. izdanje emisije je prilično intrigantno, kao i u ostalom veliki broj naših druženja. Nogomet, košarka, hokej nekako će biti ipak u prvom planu. Tradicionalno, redovito kolo HNL-a volimo prokomentirati s nogometnim gostom, a ona dolazi iz Velike Gorice. Nenad Črnko, predsjednik novo prvoligaša, bit će s nama. 10 godina su nas zabavljali, 10 godina se veliki dio tiska prostora u medijima posvećivao njima. 10 godina bili su ludilo grada i države. Hokej u Zagrebu u obliku Medvešćaka pomalo neslavno je doživio svoj ovogodišnji epilog. Damir Gojanović, čelni čovjek kluba, naš je gost i u ekskluzivnom razgovoru će otkriti ono najvažnije, kakva je budućnost kluba i je li decenija šova gotova. U košarkaškim minutama ćemo u našem El Klasiku Svišnjika donosimo sve najintrigantnije s derbija Zadar Cibona. A kako nas uskoro očekuje reprezentativno okupljanje, pomoćnik Dražena Zulovića, Dražen Orešković, družit će se s nama. Biće riječi o hrvanju, odbojci, a svakako ne propustiti standardnu rubriku 5 minuta s predsjednikom. Nagrađujemo posebno u ovoj jubilarci. Hej ljudi, morate biti s nama. Evo nas natrag u studiju, poštovani gledatelji. Pred nama je 550. jubilarna emisija. A prije nego što mi počnemo sa nogometom, Ante, ti si pripremio i Max, imaš u rukama i još neke poklone. Nogomet naš svakdašnji, naravno bez Maxa nema ni sporta nedjeljom, ono što se kaže u pravom smislu riječi. Puno razloga, pa i sugeriraju na neki način naše kolege na naslovnici da ćemo krenuti sa Dinamom. A naš partner Max, tehnički partner, i ovoga puta je pripremio sjajne nagrade. Uh-huh. Samo jedna od njih je, kažemo to tako, taj pametni sat kojeg ćemo podijeliti nekom od vas koji će komentirati jednu od naših tema na portalu, odnosno službenoj našoj Facebook stranici sportanedeljom.hr. Imate vremena za prokomentirati, najbolje nagrađujemo i najsretnije. Tina, idemo na nogomet, rezultate. Tako je, 20. kolo HNL-a, Rudeš Osijek 0-1, Slaven Belupo Gorica 2-0, Dinamo Istra 1-0, ostale se za odigrati utakmice Inter Rijeka, Hajduk Lokomotiva, a mi idemo do Maksimira vidjeti kako je Dinamo teškom mukom prije Plzena pobjedio Istru. Dobro, prije svega moram čestiti Dinamo na kraju zasluženoj pobjedi. Bili su bolji s većim posjedom, doduše poprilično jalovim, mi smo to dobro zatvarali, ali isto tako moram biti iskren i priznat da prema naprijed smo bili skromni, tako da ukoliko hoćeš u Maksimiru nešto napraviti, moraš biti agresivniji s loptom prema naprijed, moraš stvoriti neke prilike i nešto zabiti. Dobra borba večeras, dobro ste se pomučili za ova 3 boda. Dobar, prije svega čestitao bih svojoj momčadi na pobjedi, jednoj važnoj pobjedi. Naravno da neće sve utakmice biti kao ona što je bila protiv Rudeša. Istra je puno ozbiljnija momčad, puno bolje se brani, dala nam je jako malo prostora u sredini da kombiniramo. Sigurno da će se oni još dizati, jer čini mi se da Krunu Rendović jako dobar posao s njima radi. Vrlo su ozbiljni na terenu i kažem, nije se utakmica dobro otvorila na početku s jednim golom. Možda je bila drugačija utakmica da smo zabili rani gol. Ali na kraju zaslužena pobjeda, iako je u 85. minuti, nekad pobjediš u 85. minuti na ovaj način, ali apsolutno zaslužena i čestitka mojoj ekipi. Da li ovaj stil igre koji ste igrali danas ima ikakve veze sa stilom igre koji ćete igrati u četvrtak? Može biti, ali kažem, do četvrtka još ima dosta vremena. Mislim, ovdje sigurno će iz ove momčadi koja je danas bila na terenu, 7, 8, 9 igrača sigurno biti na terenu i u Češkoj. Pa slušajte, vidjet ćemo. Oni su danas odigrali prvu utakmicu, mi smo već drugu utakmicu oficijalno odigrali, mi smo obje pobjedili, oni ne riješili. Ali kažem, bit će to 2 izjednačene utakmice jer su to izjednačene 2 momčadi.
početku ste vidjeli kako je Dinamo pobjedio Istru teškom mukom, a ostali su nam izvještaji Rudeša i Osijeka, pa predlažem da odemo u Kranjčeviću vidjeti kako je Osijek pobjedio Rudeš. Gospodin Ivković, poraz je bio od Osijeka, međutim nije bilo ni malo lako gostima. Dobro ste se nosili s njima, kako bi komentirali utakmicu? Čvrsta, tvrda utakmica, prvenstvena utakmica u kojoj nismo zaslužili izgubiti. Po svemu što se odvijalo na terenu i nesreće da nismo zabili gol iz penala u ključnim minutama utakmice u 41. i 42. minuti, kad je sigurno negativno za onoga koji primi gol u tom razdoblju. No, međutim, to je nogomet i onda poslije svega i peh, greška odmah na početku drugog poluvremena. No, međutim, evo, i dalje tvrda utakmica, tražili smo da napravimo nešto, imali smo još koju situaciju, ali evo, idemo dalje. No, imamo ove još dvije teške utakmice kojima bi bilo dobro da nekom uzmemo koji bodić, da bi se i momča dizala isto tako i da bi dobila na samopouzdanju. Da, Rudeš su svi već otpisali, je li to vaša šansa možda, što igrači nemaju pritisak, nikakav imperativ? Pa je, ja im to želim i objasniti, jer pritisak nemamo, jer velika je bodovna razlika. Igramo s momčadima koji su, među ove četiri koje su najbolje u Hrvatskoj ligi. Kroz te utakmice trebamo pokazati da znamo, da se dižemo, da se ne bojimo, da se želimo i s njima nadmetati, jer to su mladi igrači, igrači koji neki igraju sad prvi put prvu ligu, igrači isto tako koji su igrali u nekim selekcijama mlađim, znači nisu oni no name, nego oni imaju kvalitetu, samo treba vremena, ne ide to preko noći. Veliko što reći, pobjeda je najbitnija, vjerojatno neće se puno pričati o igri poslije utakmice, teško ide, ali evo, ponovo si strijelac bio za 3 boda. Pa sigurno da su u ovoj utakmici 3 boda najvažnija, gdje praktički svi unaprijed upišu ta 3 boda, iako smo mi igrači znali da neće biti lako, bez obzira što su primili 7 komada protiv Dinama, tako da znali smo da će se oni boriti svaku utakmicu za svoj život i za svaki bod, da probaju nešto pokazati sebe prije svega, tako da, eto, sreća Marko je branio taj penal na svoj rođendan, tako da mislim nije mogao poželjeti bolji poklon sebi i praktički to nas je spasilo. Zabili smo taj pogodak na vrijeme, bilo je problema i posle i prije, ali eto, najbitnije da smo upisali ta 3 boda. Najbolji si strelac kluba, ti si nastavio s tom efikasnošću. Nije ta efikasnost možda iz priprema gdje ste zabijali puno golova, ali evo, bio si siguran kod te situacije za gol? Pa je, zabio sam, ali mislim da je puno važnija današnja pobjeda nego taj moj pogodak. Hoće vas sad ovo podići, evo, nakon Hajduka i tog poraza, da nastavite sa seriju, Istra dolazi? Pa sigurno doći, nadam se da hoće, jer praktički ovo su za nas najteže utakmice gdje su naprijed upisani bodovi. Sad igramo protiv Istre kući, favoriti smo i tu, moramo se postaviti prve minute i naravno ići na pobjedu. Ambicije, ciljevi, vjerujem da je borba za to drugo mjesto i kup? Pa sigurno, evo, i jesmo, drugi smo sada i u polufinalu smo kupa. Tako da mislim da imamo dosta dobre izglede i za jedno i za drugo. 3 boda, apsolutno 3 boda i 3 boda i 3 boda. Ovo sve drugo neću sad previše biti kritičan. Znao sam da danas neće biti lagano. Za sve ovo što nam se dešava u zadnje vrijeme imamo dosta problema. Posebice u veznoj liniji. Nadam se to da će taj Lasno napokon dobiti papire. Da ćemo tu dobiti malo više stabilnosti. Danas puno nervoze. Ne sviđa mi se što je izgubili smutač protiv Hajduka. Toliki je pritisak vidio na igračima da je onda i ono što znaju ne mogu pružiti. U pripremama ste bili lepršavi, to je sad nestalo, je to upravo zbog tog pritiska, ili? Pa, lepršavo ste, to je, uvijek sam rekao, pripreme su jedno, prvenstvene utakmice drugo, onda uđeš u prvenstvo s Hajdukom koji sam ja utakmicu pogledao. Danas će reći neko, nismo igrali loše, nismo igrali dobro, ali smo zaradili 3 boda, mislim da smo protiv Hajduka ipak igrali jako dobro, da utakmica mogla otići na našu stranu, nije iz toga svega. Volka neroza, veliki pritisak, ali evo, hvala Bogu, imamo sad 10 dana spremnice za Istru, što neće biti lagana utakmica, nikakvom smislu, bit će još puno teža nego ova. Tako da, zaista ne volim sve te razgore oko nas koje slijede, to je non-stop neko podcjenjivanje. Mi smo izgubili od 6. mjeseca 6-7 standardnih igrača i stalno neko očekuje da ćemo biti još bolji, još bolji, još bolji. Ja očekujem da ću biti bolji, ali treba nam neko malo vremena i treba nam neko pojačanje. Tako je, počanje se očekuje, Lasa se spomenuo, naravno nije lako pratiti odlazak igrača standardnih, svaku polusezonu ambicije ostaju, da ne kažem, rastu. Pa ja ne znam, ako se neko može sjetiti, on je utakmicu s PSV-om, valjda su ostala 2 igrača.
S druge strane, mene to niko ništa ne pita, jednostavno trebamo ići stalno da ostanemo u vrhu. Ali nije lako nadoknati jednom Budraži, jednom Haradinjovića. Sad spominjem njih dvojica koji su igrači, koji su nam davali i tajming, i brzinu, i dubinu, koji su, i kad su imali greške, toliko su brzi, energični, hitri, da te greške sami isprave. Tako da neki igrači vjerojatno još nisu spremni za biti nositelji igre. I nisu oni krivi što se nalaze sad u situaciji da moraju to biti jednostavno prebrzo to dođe. Meni jedno što veseli u tome svemu što je danas koji je 8.2. mogu slušati o pojačanju još 7 dana, nakon toga više nema. Tako da, evo. Dobro, za Istru će možda biti koje ime? Pa ja bih bio presretan da Laslo bude to ime, ali zaista mislim da ćemo s Laslom biti puno, puno stabilniji. Hvala i sretno. Hvala. Prije nego što u naš studiju uđe naš sljedeći gost, Nenad Črnko, predsjednik kluba Gorica i član izvršnog odbora HNS-a, predlažem da odemo vidjeti sažetak utakmice Slaven Belupa i Gorice, gdje je Slaven Belupo pobjedio sa 2:0. Gospodin Stertić, čestitke na pobjedi. Kakav je osjećaj? Pa moram reći lijep. Znači, nakon 5 remija stalno su nas ono ispitivali remi, ali... Znali smo da će doći ovaj trenutak pobjeda, izgledali smo i do sada dobro u svakoj utakmici, svim prethodnim utakmicama smo bili bliže pobjedi. Ovo nam je trebalo, podstrek za dalje i siguran sam da će ova momčad samo rasti iz utakmice u utakmicu. Sljedeće kolo? Sljedeće kolo, Dinamo, najlakša utakmica. Znači, tu nije problem ni motivacije, ni igrača. Nemamo šta izgubit, daćemo sve od sebe, pripremat ćemo se koji za ostale utakmice i probat ćemo Dinamu zagorčati život. Sergej Akirović na kraju ispada uvjerljiv poraz, kako ste vi to vidjeli? Pa mislim da smo izgubili utakmicu prvih 15 minuta, gdje smo jako loše reagirali u dvije situacije, da smo dosta olakšali Belupu, pogotovo što su imali pritisak pobjede nakon dugi niz utakmica. Što ne umanjuje njihovu pobjedu, oni su danas zasluženo pobjedili, bili su odlučniji, hrabriji, u duelima čvršći i to je na kraju rezultiralo porazom u 2:0. Jeste li dobili objašnjenje na kraju zbog čega je poništen gol? Navodno je neki igrač smetao njihovom golmanu, mada ja smatram da je bilo 5 golmana na golu, nema šanse da bi se to obranilo. Pogotovo što je golman Filipović jako dobro branio šut prije toga, ne znam da li se ustao, ne znam gdje je bio, ali vidit ćemo snimka, će pokazati sve. Sljedeće kolo? Sljedeće kolo kući sa Interom, igramo doma konačno, ništa, proba se dobro odmoriti, pripremiti, nova utakmica, novi dan. Jubilarna emisija Sporta nedjeljom. Vidjeli ste, poštovani gledatelji, izvještaje ove koje smo naravno imali prilike dobiti. Od 20. kola prve Hrvatske nogometne lige, još jednom Rudeš Osijek 0-1, Belupo Gorica 2-0, Dinamo Istra 1-0, ostale su utakmice Inter Rijeka, Hajduk, Lokomotiva. Jedna od najpozitivnijih sportskih nogometnih u ovoj sezoni priča. Svakako dolazi nam ne tako daleko od našeg studija, dolazi nam iz Velike Gorice. Stoga smo pozvali predsjednika Hrvatskog nogometnog kluba Goricu, koja zaista dobro radi i to ne preko noći, sustavno slaže jedan dobar tim, jednu dobru priču od druge lige, pa evo sad ulaska u prvu ligu i na neki način dobrih i upečatljivih nastupa u elitnom razredu našeg nogometa. Predsjednik HNK Gorice, Nenad Črnko, i član izvršnog odbora, možemo to tako reći, Hrvatskog nogometnog saveza, jer bi malo voljeli sa našim članom izvršnog odbora proširiti priču. Hvala lijepa na dolasku u emisiju Sport nedjeljom, Neda. Hvala, pozdrav tebi, Ante, i pozdrav svim gledateljima emisije. Gorica, vidjeli smo u izvještaju. Nekakav dojam s te utakmice, evo da čujemo iz kuta predsjednika. Pa ja volim reći da zapravo koliko god na neki način igrali dobro u toku prvenstva, morate doći u nekakve faze kriza. Pa sam ja tako jučer rekao da smo krenuli utakmicu iz kanala i da smo ostali u kanalu jedno duže vrijeme. Nažalost, takve utakmice se događaju. Imali smo to prilike vidjeti u igrama Gorice i protiv Lokomotive kada smo doma izgubili 3:0. Protiv Istre, međutim, potencijal ove momčadi je doista velik i ja vjerujem već da ćemo mi iduće nedjelje, odnosno subote protiv Intera,
vratiti ovo što smo ostali dužni i da ćemo pružiti bolju partiju. Možemo li kazati, evo recimo u polusezoni ste bili jedan od onih upečatljivih klubova, napravili ste jedan sjajan transfer, što je nesvakidašnje i za Goricu, govorimo o njegovoj razini i vrijednosti. Gorica je se etablirala, za one koji manje poznaju, ali mislim da vrlo malo ljudi zna, sa stranim kapitalom, domaćim idejama i jednom velikom podrškom, ajde recimo tako, cijelog velikogoričkog područja, sportskog, a posebno nogometnoga. Pa da, Gorica je nogometni grad i definitivno je ta ideja nekakva u prvoj hrvatskoj nogometnoj ligi tinjala u Gorici posljednjih 20 godina. Mi smo to radili sustavno, znači prošli smo sve one kalvarije amaterskog nogometa i zapravo u posljednjih nekoliko godina smo znali gdje nas što čeka. Svjesni smo bili da se ne možemo oslanjati isključivo na proračun grada i naša nekakva vizija je da smo iz godine u godinu udio proračunskih sredstava smanjivali i povećavali udio vlastitih prihoda. Definitivno smo isto tako znali da bez nekakvog partnerstva, odnosno stranog investitora, sredine kao što su Velika Gorica teško mogu igrati nešto kvalitetno u hrvatskom nogometu, jer respekt i tradicija hrvatskog nogometa i drugih klubova je, a i Liga je 10 na kraju krajeva, je toliko velik da mali klubovi moraju si postaviti nekakve logističke stvari da bi to mogli raditi. Uspjeli smo to napraviti sa partnerom iz Litve. Sve ono što smo mi imali kvalitetno, oni su nadogradili sa nekakvim svojim iskustvom i dijelom financijskih sredstava. I evo, imamo jedan respektabilan klub koji iz utakmice u utakmicu stvara i povećava svoj respekt u HNL-u, a ja iskreno sam sretan i zbog toga što je HNL kvalitetniji samim time. Velika Gorica je zapravo predgrađe Zagreba. Mi smo u svim dijelovima dio Zagreba, osim onom administrativnom, tu nismo. Još uvijek zapravo smo pred vratima velikih klubova poput Dinama i definitivno u ovom trenutku nama klinci sa 11-12 godina još uvijek rađe odu u Dinamo nego ostanu igrati u Gorici. Ja uvijek tvrdim, bez obzira na nekakvu kompatibilnost u tome, znamo da se priča o broju stranaca, o sustavima natjecanja, da zapravo mi tu moramo naći određenu sredinu, da nikad kvaliteta, nikad niti jedan budući Luka Modrić, Mario Mandžukić neće pobjeći niti nama, niti Dinamu, jer smo takva sredina i sigurno je budući put da uz karakterne, eventualno strane igrače koji daju motiv mladim klincima i nekakav primjer, da ćemo mi sigurno zapravo razvijati svoje vlastite igrače, jer to i je zapravo interes hrvatskog nogometa na kraju kraja. Nenad Črnko, predsjednik Hrvatskog nogometnog kluba Gorica, član izvršnog odbora Hrvatskog nogometnog saveza, vaš i naš je gost. Kratki predah, vraćamo se u studio i nastavljamo, vjerujemo, zanimljiv razgovor. Pozivamo vas u novootvoreni KTC Trgovački centar u Karlovcu. Uz bogatu ponudu u supermarketu, sve za poljoprivredu potražite u širokoj paleti proizvoda u KTC Poljoljekarni. Uživajte u velikom izboru toplih jela, a la carte ponudi ili cateringu našeg restorana koji je kapacitetom do 400 sjedećih mjesta pogodan za organizaciju svadbenih i drugih svečanosti. Kako bi naša usluga bila potpuna, za vas je tu i suvremena benzinska postaja. Posjetite nas na adresi Senjska 118 na Švarči i uvjerite se u široki asortiman i povoljne cijene. Vaš KTC. KTC. Per, ja za igru imam dara. Škola stara, napravi hrpu para. Gox. Najbolji brate za automate, znate. Gox. Kad jednom ljudi dođu, tu se vrate. Gox. Igre na sreću, uzmi para, vreću. Gox. Najbolji, drugdje ići neću. Gox. Broj jedan u Zagrebu gradu. Gox. Po kvaliteti i radu. Gox. Znaš li da CD Vita ima vitamine za svaku prigodu? I kad si vježbao, i kad nisi vježbao uopće. Kada učiš do kasno, i kada jako, jako kasniš. Kad ti treba koncentracije. I kad imaš sve. Imamo vitamine za svaku prigodu. Baš svaku. CD Vita. Optika i Poliklinika Kraljević. Najveći izbor sunčanih naočala i dioptrijskih okvira. Poliklinika za oftalmologiju. Studio za kontaktne leće. Specijalistički pregled vida. Sve na jednom mjestu. Dođite u Optiku Kraljević. Gajeva 19. Importane centar. Varšavska 1 i Trg Stjepana Konzula 4. Optika Kraljević. Kraljevski čuvar vašeg vida.
Pozivamo vas u novootvoreni KTC Trgovački centar u Karlovcu. Uz bogatu ponudu u supermarketu, sve za poljoprivredu potražite u širokoj paleti proizvoda u KTC Poljoljekarni. Uživajte u velikom izboru toplih jela, a la carte ponudi ili cateringu našeg restorana koji je kapacitetom do 400 sjedećih mjesta pogodan za organizaciju svadbenih i drugih svečanosti. Kako bi naša usluga bila potpuna, za vas je tu i suvremena benzinska postaja. Posjetite nas na adresi Senjska 118 na Švarči i uvjerite se u široki asortiman i povoljne cijene. Vaš KTC. KTC. Evo nas nazad da pričamo o nogometnom klubu Velika Gorica. Pokrenuli ste i postupak licenciranja kluba za 2019-2020. godinu. To stvarno govori o velikim ambicijama kluba za 2019. godinu. Pa da, zapravo s obzirom na ulazak u prvu HNL i prvu sezonu gdje smo mi krenuli, naš prvenstveni cilj je bio ostanak u ligi. Međutim, spletom dobrih okolnosti za klub, naših kvalitetnih igara, mi smo na neki način u prvoj polusezoni ušli u, ajmo reći, nekakvu kvotu klubova koji konkuriraju u borbi za UEFA-u. I u ovom trenutku je Gorica kroz postupak licenciranja za prvu HNL tražila i licencu za UEFA natjecanja, bez obzira što smo mi itekako svjesni da će zbog klubova koji su daleko ispred nas po nekakvim drugim zapravo iskustvenim dijelovima i proračunu Gorici biti teško to ostvariti. Čekaj, nije da odbacate koplje u trnje? Ne. Mi ćemo dati sve od sebe i naš nekakav cilj je da se pokušamo izboriti za prva četiri mjesta, iako je naš prvenstveni cilj osvojiti još tri boda do kraja i osigurati opstanak, jer je matematički smatram da su nam ta tri boda dovoljna. Dovoljna. Tina, prateći Hrvatski nogomet i klub Goricu kroz dugi niz godina u emisiju Sport nedjeljom, čuli smo, ako rekli bi u Dalmaciji, razne čakule kako diše Sportska Gorica. Pa ajde, prije što odemo na naš nacionalni nogomet, kakva je sad situacija u gradu Velikoj Gorici? Imate li podršku gradonačelnika? Struktura je bez pomoći grada, bez pomoći sustava, pa i na ukrajini sponzora domaćih, jer nije sve, ne može se sve svesti na strani kapital. Imate li nekakvu viziju kakvu Goricu želite vidjeti u nekom periodu? Pa mi od uvijek imamo jako, jako čvrstu podršku grada i gradonačelnika i ne govorim ja tu unutar financijskog proračuna kluba, nego unutar svih segmenata. Grad zapravo konstantno ulaže u sportsku infrastrukturu i kako se radilo i na dvoranskim sportovima, tako se sada unutar nekakvih dvije godine radilo i na zapravo poboljšavanju infrastrukture na gradskom stadionu. I definitivno s te strane mi imamo veliku podršku grada, a isto tako moram naglasiti da imamo i podršku svih ostalih struktura unutar i stranaka unutar grada, jer svi znaju da je sport najveći promotor unutar zapravo nekakve regije, grada, države, što smo mi u Hrvatskoj dokazali. Koliko onda imate kategorija? 18, jel? 19. 19 kategorija. 19 kategorija. Svaka čast. Dakle, mislim da Lokomotiva ima negdje 10, Dinamo ima isto dosta. Govorimo o ovome tu prstenu. Recite mi, govorilo se često da je Velika Gorica nogometna spavaonica u kontekstu da treba probuditi tog uspavanoga lava ili tigra. Pratilo vas je sad u Koprivnici nekoliko stotina navijača. Čuli su se tijekom televizijskog prijenosa. Pa da, kad vi pogledate statistiku opće gledanosti klubova, mi smo peti klub po gledanosti u HNL-u. U ovom trenutku sa jučerašnjom utakmicom imamo 50.000 gledatelja u ovih 20 kola, što je prosjek nekakvih 2.500 gledatelja po utakmici, što je izuzetan uspjeh za Goricu. S druge strane, mi niti na jednoj utakmici domaćoj nismo imali ispod 1.500 gledatelja. Ako gledamo Dinamo, Hajduk i ove derbije, protiv Dinama je bilo preko 4.000 ljudi i to je velik uspjeh. Ono što se sad počelo događati, a tu klub vrlo, vrlo čvrsto stoji iza suradnje sa navijačima, je da smo
počeli dobivati interes i za gostujuće utakmice, tako smo mi osluškujući svoje navijače zapravo organizirali dva autobusa zajedno uz podršku naših sponzora Klare i Cetine, smo im osigurali i sendviče i vodu i definitivno ja mislim da je ovo jedan novi vid gdje će Gorica sigurno i na gostujućim utakmicama imati svoje navijače. Sjajno. Član izvršnog odbora Hrvatskog nogometnog saveza, nekoliko puta smo znali onako u nekakvim pauzama događanja porazgovarati osobno shvatili smo u jednom trenutku da promišljanje čelnog čovjeka Hrvatskog nogometnog kluba Gorice je zaista na jednom višem nivou. Kad kažem višem nivou, očekuješ da ipak nekakve zanimljive ili konstruktivne zaključke ili ideje, vizije daju ljudi koji su puno duže u prvoj Hrvatskoj nogometnoj ligi, ali zaboravljamo da ste 20 godina u nogometu i da vaši komentari apsolutno imaju smisla. Za početak, prošlu emisiju bio je tu gospodin Šikić i Branko Laljak, nisu bili sretni udjelom u drugoj Hrvatskoj nogometnoj ligi drugih ekipa, naših prvoligaša. Kakav je vaš stav u tome? Pa ja prvo mislim da biti član izvršnog odbora Hrvatskog nogometnog saveza je privilegija koju ne smijete koristiti u interesu svog kluba nego u interesu Hrvatskog nogometa. I s druge strane smatram da ih mojih 20 godina i put od kroz cijeli amaterski nogomet, znači od jedne sedme lige do prve lige, ima zapravo i nekakvu privilegiju da mogu dio svojih iskustava podijeliti u tom dijelu. I u potpunosti se slažem da mi kroz sve svoje strukture i zapravo promišljanja koja vodimo u nekakvom razvoju hrvatskog nogometa i evoluiranju možda za stepenicu više, jer smatram da to moramo raditi stalno, moramo razmišljati i naći jednu sredinu između razgovora o broju stranaca i utjecaju stranaca na hrvatski nogomet, s druge strane isto tako i o sustavu natjecanja. Naša nekakva vizija dugoročna je, ja to odgovorno tvrdim, da prvo troškovi prijevoza na utakmice u prva tri ranga natjecanja su unutar nekakvih 5-7% ukupnog proračuna klubova i da to nije razlog kad mi govorimo o podjelama lige na jednu, dvije, tri, ili četiri ili pet skupina. Mm-hmm. I da u ovom trenutku najbolje za hrvatski nogomet što se dogodilo je Liga 10. Da s druge strane, ono što mi moramo napraviti je da te lige pokrijemo sa sponzorima, da bi itekako trebali gledati da nam i druga liga bude paralelna sa prvom ligom, znači da radimo dugoročno da nam i druga liga bude Liga 10, a da pokušamo razgovarati o jednoj ili maksimalno dvije treće hrvatske nogometne lige. Ono što sam htio reći još na kraju, kad sam govorio o sponzorima, mi imamo jedan problem. Znači, svugdje u svijetu prva liga se zove Super liga, Premier liga. Da, znači, mi bi trebali govoriti o tri ranga natjecanja. Prva liga bi nam trebala biti Super liga, Premier liga, druga liga 10, neka se zove prva liga, a treća liga onda neka bude druga liga, ali treći rang natjecanja. Zašto to govorim? Ja kao predsjednik udruge drugoligaša svojedobno nisam, a zapravo mi je nekakva vizija bila da pokušamo to sponzorski zatvoriti, nisam mogao naći sponzora. Zašto? Zato što kad vi dođete u VIP Hrvatski Telekom i kad vi kažete da ćete se zvati VIP druga liga, ne može, ja sam prva liga. Upravo to. Da. I to je nekakav način gdje bi mi mogli posložiti i marketinški dio. S druge strane, smatram da bi Hrvatski nogometni savez unutar trećeg ranga, odnosno trećeg ranga natjecanja jedinstvene te druge lige mogao subvencionirati troškove nekih klubova koji su poput Imotskog, Cibalija je vjerojatno klub koji je dugoročno za prvu ligu, ali nekih klubova iz istočne Slavonije, i mislim da mi u Hrvatskom nogometnom savezu uvijek imamo dio sredstava koje možemo u sljedećih godinu, dvije ili tri uključiti kao subvencioniranje troškova putovanja tih klubova, i smatram da zapravo takav sustav natjecanja daje boljitak hrvatskom nogometu, a onda i prvoligaši sa svojim drugim momčadima nikako ne bi smjeli igrati prvu ligu, odnosno drugi rang natjecanja, nego tek treći rang natjecanja,
i da bi tu zapravo, ja sam jučer pročitao i izjavu u Sportskim novostima gospodina Laljka. Koji je dao u emisiji Sport nedjeljom. I to stoji, i to stoji zapravo. Onog trenutka neće kad... niko doći u Goricu ili Belupo ili Inter, a jer njemu interes ukazati ja igram u Hajduku 2. Tako, odnosno, tako, bez tog 2 ova, sufiksa, kažeš ja igram u Hajduku. A to što je to druga ekipa, što je drugi rad natjecanja, što ti je bolje da ideš u Inter, Goricu, Slaven Belupo i tako dalje, to je drugi par cipa. Da, to su stvari koje treba promišljati. Vi u hrvatskom nogometu ste puno napravili, vidimo po pitanju prije svega ovih terena koji su sad onako izgledaju stvarno kao tepisi. Da. Mislite li, je li razmišljate da za jednu par godina će trebati uložiti u te iste poluhibridne ili hibridne terene, jer za njihovo održavanje treba posebna struktura strojeva i tu smo upoznati da to nije baš običan teren i tako dalje. Koji su daljnji koraci, koje su vizije? Pokazalo se s terenima dobro, s kampom negdje je to otišlo u negdje u drugu stranu, možda vi imate neki komentar na to. Koje su sljedeće akcije Nogometnog saveza? Pa ja mislim da zapravo ti tereni su najbolje što se hrvatskom nogometu i uvjetima unutar hrvatskog nogometa moglo dogoditi, da definitivno Hrvatski nogometni savez mora nastaviti taj put i dalje i ima još jako puno sredina. Bolje su utakmice, ljepše dakle, se igra. Brže se igra, zapravo više minuta se igra nogomet, što je u interesu svih nas. S druge strane, što se tiče održavanja tih terena, pa ja mislim da kad bi mi sad kompenzirali nekakav iznos koji su klubovi morali trošiti da one oranice, blatnjave terene privedu svrsi nazad, da bi mi došli zapravo na nekakav isti iznos stroj koji je potreban za održavanje u rangu nekih 200.000 kuna i u ovom trenutku smatram da kad vi uložite unutar Hrvatskog nogometnog saveza 3, 4 ili 5 miliona kuna u neku lokalnu zajednicu i napravite takav teren, da ne bi smjelo biti nikakvih problema da ta lokalna zajednica održava. Što ćemo sa kampom? Tu je bilo nekakvih priča je li treba nacionalni stadion hrvatskoj reprezentaciji. Tu se Rujevica pojavljivala kao nekakav potencijalni kamp. Puno pitanja. Hoće li reprezentacija igrati na Poljudu? Ja ću zapravo krenuti sa jednom anegdotom koja se meni dogodila osobno i malo sam bio iznenađen, jer ja svojih 20 godina u nogometu radim uvijek na isti način i upravo to. Mi imamo svoju kuhinju i kad kuharica kaže nema mesa, ja uzmem auto, odem, kupim, donesem vrećice. Dogodilo se to sad kako mi imamo puno stranaca i došli su Nigerijci, ljudi, dečki koji su igrali za svoje reprezentacije i nešto komuniciraju na terenu, a ja sjedim u lokalnom kafiću do terena i kao neko spomene predsjednika, pa di je predsjednik, pa veli tu je, evo ga, sjedi na kavi tu u kafiću, veli Nigerici, nije to predsjednik, veli predsjednik dođe na potpis ugovora i na raskid, njega nema, on putuje helikopterom na utakmicu. Druge civilizacije. Tako da zapravo, ali moja nekakva vizija i smatram da bi svi tako trebali raditi je da stanemo iza projekta i da plus uvijek bude veći od minusa. Ja tako zapravo nastupam i u Hrvatskom nogometu savezu i kad mi krećemo s aspekta kampova, onda prvo mi moramo zapravo se odlučiti, to se zove politika saveza, da kažemo u politici saveza da li idemo na kampove, gdje će ti kampovi biti. Moj nekakav pogled prema tome je da cijela Hrvatska mora biti jedan kamp i da mlađe uzrasne kategorije i hrvatska nogometna reprezentacija moraju biti promotori nogometa u cijeloj Hrvatskoj. S druge strane, kad govorimo o tome, onda moramo gledati racionalizaciju sredstava ako su to kampovi. Da li će savez u nekim segmentima trošiti više ili manje, a mi uvijek možemo pomoći izgradnju kampova. Da li je to Sveti Martin na Muri, Rijeka, Opatija, Makarska ili ne znam, u Slavoniji. Ono što, s druge strane, na kraju konačno pitali ste me za hrvatsku nogometnu reprezentaciju, da, svakako. Ja sam prvi za to i svaki put ću stati iza tog projekta. Hrvatska nogometna reprezentacija mora igrati u Splitu. Mora igrati i u Splitu, i u Osijeku, i u Zagrebu, i u Rijeci, i u svim gradovima Hrvatske koji mogu zadovoljiti uvjete da hrvatska nogometna reprezentacija igra. Tamo ja smatram isto tako da u Splitu, pa i u Hajduku u ovom trenutku sigurno postoji više od 80% ljudi koji žele hrvatsku nogometnu reprezentaciju tamo igra.
i prvi ću se boriti zajedno sa našim izbornikom i sa svima nama u Hrvatskom nogometnom savezu kojima nam je na kraju krajeva i stalo da taj dan što prije bude i ja ću punog srca i sretan doći u Split i gledati utakmicu. A pitanje nacionalnog stadiona? Pa puno smo pričali o tom nacionalnom stadionu, definitivno i moj grad je bio jedan od kandidata za taj nacionalni stadion. A ja sam u jednom trenutku rekao, možda malo i kroz šalu, da ću jednom predložiti da mi svoj nacionalni stadion sagradimo u Minhenu. Zato što tamo imamo najviše navijača i zapravo ta kultura navijanja je još uvijek zapravo pozitivna kad se tiče hrvatske nogometne reprezentacije. Da li nam on treba? Ja u ovom trenutku smatram da nacionalni stadion kao takav da nam ne treba, da je to bacanje novaca i da ako mi nemamo projekt unutar toga da se on zapravo rentabilno održava kroz neke druge sustave, da to nema smisla. Ja sam uvijek govorio da je Velika Gorica dobra zato što je prometno dobro povezana. Imamo zračnu luku, a ako radimo nekakve koncerte, onda u Veliku Goricu mogu doći iz Beča, Budimpešte, Ljubljane, ali definitivno u ovom trenutku smatram da bi politika Hrvatskog nogometnog saveza, odnosno lokalnih zajednica, jer tu teško Hrvatski nogometni savez može sagraditi sve stadione u Hrvatskoj, trebala biti da se mi zapravo svi skupa fokusiramo na nešto manje stadione, ono nešto kako to radi Osijek, i da ti stadioni budu zapravo onda i gradski stadioni unutar svojih klubova i da ti klubovi igraju, a da onda Hrvatska nogometna reprezentacija dođe u gore. Kad govorimo uvijek o nekakvim detaljima koji su vezani za hrvatski nogomet, moramo se spomenuti Zdravka Mamića. Dakle, samo jedno pitanje. Oni su bili u jednom trenutku, naše kolege napravili jedan intervju prije neki dan, vidim da je dosta bilo onako komentara što ga se uopće pita, što ga se uopće traži, ali čovjek koji je odradio nekakvih ipak 70 godina u hrvatskom nogometu, kao što ste i vi u tom nogometu, post Mamićeva era, kažimo to tako, ili vrijeme u Hrvatskom nogometnom savezu koje je sad na leđima vas iz izvršnog odbora i predsjednika Davora Šukera, bez nekakvog direktnog prisustva Zdravka Mamića kao osobe koja je imala svoju karizmu, svoj stav, svoje ideje, kako to sad izgleda? Pa gledajte, ja ne mogu pričati prije jer sam u Hrvatskom nogometnom savezu zapravo od kraja 2017. godine i definitivno u ovom trenutku mi razmišljamo o razvoju i interesu Hrvatskog nogometa i tako i funkcioniramo unutar Hrvatskog nogometnog saveza. Ono što ja kao predsjednik kluba mogu reći, a tiče se Zdravka, zapravo njega znam iz kontakata od ranije, ali definitivno nogomet bez takvih ljudi sigurno ne bi egzistirao u Hrvatskoj i njemu se u nekim segmentima treba skinuti kapu. Prvenstveno u onim gdje, ma možemo mi pričati što hoćemo, ali ova hrvatska nogometna reprezentacija koja je osvojila zapravo i napravila najveći povijesni uspjeh hrvatskog nogometa, netko je morao zadržati igrače do njihovog vrhunca u hrvatskom nogometu i tek onda ih zapravo plasirati na strana tržišta gdje su već bili zapravo nositelji onda i u tim klubovima Lige Petica. I ja s te strane mu skidam kapu što je imao i snagu i na neki način viziju da i jednog Luku Modrića i Čorluku i Lovrena i ne znam, ima tu masa igrača. Istrpi do njihovih zapravo do njihovih najviših stepenica. Ono što se nama sad u hrvatskom nogometu događa je da nam se gube igrači koji su bili nositelji u 17 ili u 19 reprezentacijama, da nam odlaze prerano u inozemstvo. Imali straha možda za reprezentaciju kad govorite vi članovi odbora? Kod mene osobno ima. Da. Kod mene osobno ima i smatram da nažalost mi nemamo elemenata da zaštitimo hrvatski nogomet na taj način, ali definitivno apeliram i ovom prilikom i na roditelje, jer oni su glavni zapravo i konačni koji donose odluke da neka dobro promisle prije nego što naprave. Ponekad je, ako gledamo budućnost djeteta, nije bitan trenutni novac, nego je bitna na neki način egzistencija koju će uvijek prvoligački nogomet
nogomet tom djetetu osigurati, a onda i napredak kroz tu prvu HNL, pa možda pričeka do 22-23 godine i onda ako si dobar prodaj se pa odmah igra. To je ono, to je ona druga strana Zdravka Mamića i kolege Romea Jozaka kada su napravili da u drugoj ligi igraju druge momčadi. Evo recimo to je jedan detalj koji nikako se pokazalo se sada nije dobar i na tome treba poraditi jer igrači bi puno prije dobili šansu igrajući kroz drugi razred hrvatskog nogometa, pardon, prvi razred hrvatskog nogometa, u Belupu, rekli smo, Gorici, Istri i tako dalje, manje bi bilo stranih igrača, a ne bi gubili vrijeme u drugim momčadima koje uglavnom sačinjavaju, rekovale, Senti ili igrači koji se negdje traže na nekom tržištu, a njima je važno da drže grb Hajduka ili Dinama. Neno, kratko, slatko, evo malo smo prošli, pročešljali velikogorički nogomet, hrvatski nogomet, bit ćemo u kontaktu i želimo puno sportske sreće Goričanima u nastavku prvenstva, a nas naravno najviše što zanima hrvatska nogometna reprezentacija i sve ono što nas očekuje u narednom kvalifikacijskom periodu. Hvala lijepa na dolasku. Hvala. U nastavku emisije Tina mi ćemo malo govoriti, ne malo nego malo puno, ali vjerujemo vrlo zanimljivo o hokeju. Brinuli smo s njima od prvog dana, družili se s njima od prvih utakmica, 10 godina savršene bajke, evo, koja je došla nekom svome kraju, kolikom kraju i koliko duboko kada je klub hokeja na ledu Medvešćak u pitanju, saznaćemo od predsjednika Damira Gojanovića. Zajedno smo se pripremali. Zajedno smo se nadali. Zajedno smo vjerovali. I zajedno smo se borili. Bili smo jedna obitelj. Disali smo za Hrvatsku zajedno. Pobjeđivali smo zajedno. Uživali smo zajedno u najvećim pobjedama i nezaboravnim golovima. Smo zajedno na još neviđen način. Zajedno smo doživjeli najljepše trenutke hrvatskog nogometa. Budi ponosan. Dobrodošli nazad, poštovani gledatelji, u emisiju Sport nedjeljom. Uvijek volimo imati aktualne teme, uvijek imamo aktualne goste, bar se trudimo. Negdje prije jednu 6, 7, 8 godina dobili smo jednu sjajnu plaketu od kluba hokeja na ledu Medvešćak za iznimnu potporu u pomoći, naravno promociji hokeja koji je posljednjih 10 godina zaista probijao sve, kažemo tako, kriterije i limite. Ove godine svjedočili smo u stvari situacijama kada smo Tina spuštali glavu dolje i joj samo da završi još jedna utakmica. Eto, završila je još jedna sezona u Ebelu, pomalo neslavno. Ali pravi fajteri pričaju kad je i dobro, a kad i nije dobro. Stoga smo pozvali jednog čovjeka kluba, Damira Gojanovića, našeg prijatelja u emisiju. Damire, hvala ti lijepo na dolasku. Jesi dobro? Pa jesam, evo. Uspjeli smo doći, ono što je najvažnije, do kraja regularnog dijela sezone. To je bio i cilj nekakav sa ligom kada su se počeli dešavati problemi, kada je jednostavno ponestajalo novaca za pumpanje, to jest da bi ti profesionalci odrađivali svoj posao. Ja sam bio, ajmo tako reći, malo povučen, nisam se toliko miješao, ali međutim kad su se desile te promjene, to jest kad su jednostavno neki sponzori odustali od cijele te priče, morao sam doći, morao sam pomoć i da okupili smo jedan kadar domaćih igrača koji su stvarno odradili nevjerovatno i koji su uopće htjeli napraviti taj korak da bi igrali tako jednu tešku ligu koja je opasna, koja zahtijeva fizičku pripremljenost. I evo, ovom prilikom bi se prvo zahvalio dečkima iz Mladosti, iz Zagreba i normalno našim Medvešćakovcima koji su to odradili. Normalno Sisku koji nam je na početku godine dao isto tako dvoranu jer je u Zagrebu bio problem ove godine sa dvoranom. Tako da je jedan niz problema koji se dogodio ove godine. Evo, uz našu, ajmo tako reći, nekakvu spretnost uspjeli smo bar da ne bude ona blamaža, da ne bude za uopće za kako bi rekao, za cijelu Hrvatsku
ružna sportska priča, da se nije odigralo. A bilo je u momentima stvarno i takva jedna situacija da to su profesionalci sami, znate, to su ljudi koji su došli iz nekakvog, iz drugog sistema. Ovdje njega ne interesira, on po ugovoru čeka svoje dvije plaće, ako ih nije dobio, on je već sljedeći dan out. Slobodan igrač. Ja sam to pokušavao i objasniti prijašnjih godina, onih prvih godina što si sad govorio, je u Medveščak imao neke druge igrače, a to su bili nekakvi dečki koji su se ovdje uklopili i koji su bili dio ovog našeg... Možda koji su i stvarali svoj neki novi imidž. Jesu, evo tako je, to je jedan Joe Prpić, jedan Hečimović, sve to zajedno je tvorilo nekakve druge dečke i kasnili smo tada isto tako, ja to otvoreno govorim i nisam tada se isto kasnilo, međutim ti dečki nisu gledali samo na novac, nije to bilo prioritet, oni su rekli nema problema, danas neće, ali će doći sutra i uživali su u onoj atmosferi koja se događa. Međutim, sada to nije bilo tako i u jednom momentu ko ono kad firma se raspada u jednoj, samo su počeli panično bježati, nećemo dobiti, nisu ovo i evo. Damire, 20 godina smo nekako čekali ili tu negdje jednu pravu hokejašku priču. Evo tu su naši mali prijatelji iz kluba hokeja na ledu iz Siska. Ono što je spektakl bio na početku i jedna sjajna ideja, važno je naglasiti, to nisu bili pilot proizvodi ili ideje, nego je to već živjelo u ljudima 80. godina kroz Medveščak i to se samo vratilo u jednom trenutku. Vratilo se u jednom trenutku, neko će kazati je li bilo ili ne na realnim osnovama, ali sad kad gledaš jednu tu etapu od 10 godina, kada ste u prosjeku, ako ćemo reći u najbolje vrijeme imali 6,5-7 tisuća ljudi, a onim 15 nećemo govoriti u dvorani, neka je bilo u prosjeku 6-7 tisuća ljudi, rijetko ko se mogao pohvaliti sa takvim jednim uspjehom. Je li ti žao? Je li ti nešto sad u ovom trenutku krivo? Šta bi napravio drugačije, evo sad kad bi se mogao vratiti, da ne doživiš ovo, onaj ružnu rastavu braka, kažemo to tako? Ma gle, teško je to i analizirati šta se moglo. Rekao sam bio u nekom intervju, najviše mi je žao što nisam dao naredbu, ajmo tako reći, da se naši dečki više forsiraju. Tako, to je jedno, jednostavno, ali opet oni su u jednom momentu, znate kakvi su navijači, isto, kad nema rezultata, brzo se zaboravlja je li to Hrvat ili Kanađanin. Me razumijete? Znači, čim je rezultat, sve je dobro. Nakon tri poraza, kod nas je već alarmantno stanje. To sam doživljavao. A što su komentirali, recimo sad, upravo ti navijači? Imate posebno specifične navijače, to moramo priznati. Dakle, velika ljubav, velika privrženost, ali Boga mi znaju onako bocnuti. Onako... A normalno je, mislim, to je dio ovoga. Mi smo se s tim nosili 10 godina. Nije to, mislim, možemo se sjetiti i u areni. Bilo je svakakvih natpisa u novinama, nisu dobili plaće, neće uigrat. Svašta smo mi prošli, pa normalno da je to dio toga. Ali, ajmo tako reći, onaj realni čovjek zna šta se događa da za natjecat se i pobjeđivati Red Bull je zatreba samo u momčadskom sportu financije. Ne samo ljubav i ovo sve što mi drugo dajemo. Uz to, da bi se ti utrkivo sa Red Bullom, ti moraš imati spreman tim. Jasne. A tim bez novaca teško u momčadskom sportu se može. I to je ono što bi ja rekao sad, ako me pitate šta bi ja drugo napravio, jedino naše dečke da se forsiralo, onda bi došla ova situacija kakva je došla, jer ona uvijek dođe negdje dođe kriza. Jasno. Nije stalno, i onda bi više bilo domaćih igrača i onda bi nam puno manje financijski trebalo da dodamo nekakve strance i da odigramo, rekao bi, konkurentno. A ovako, ovi dečki su prvih 6 utakmica odigrali strašno. Ja sam bio u šoku kako na volju, na entuzijazam i to. Ali 7., 8. kad je to ne došlo, možeš, fizički su se raspali. Da. I ja, kažem, ja im se divim, ja sam to svaki put rekao, ja vam se divim da ste uopće to izdržali. Jer je previše ostalo utakmica i to je za njih bilo preteško. Damir Gojanović, naš je gost, vaš je gost. Kratki predah uz reklame. Vraćamo se u emisiju i ono što je najvažnije, Tina je spremna. Imamo pitanja na našoj Facebook stranici tradicionalno kada je jaki gost u pitanju.
velika nagradna igra u KTC Poljoljekarnama. Kupi proizvod 1 za bon ili kosilicu vrijedan. Osvoji vrijedne poklon bonove i čak 22 traktorske kosilice. Više na www.ktc.hr. KTC. Per, ja za igru imam dara. Škola stara, napravi hrpu para. Goks, najbolji brate za automate, znate. Goks, kad jednom ljudi dođu tu se vrate. Goks, igre na sreću, uzmi para vreću. Goks, najbolji, drug gdje ići neću. Goks, broj jedan u Zagrebu gradu. Goks, po kvaliteti i radu. Goks. Goks. Aspira, priča vašeg uspjeha. Uspostavite sustav zaštite na radu, napravite plan zaštite od požara, čuvajte okoliš i povećajte energetsku učinkovitost kako bi uštedjeli novac, ali i energiju. Projektiranje i nadzor vašeg doma ili ureda i snova prepustite našem stručnom timu. U našim rukama vaša investicija je sigurna jer mi smo Alfa Sigurnost. Ja sam je gledao kroz kapljice kiše, ona je svjetlo što me vodi kroz noć. Olujnim valovima ona me diše, ona je ljubav koja ne može proć. Ja bi ugledao sunce kad bi ugledao nju, ja bi imao ljepotu da je pored mene tu. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. HEP, više od struje. Per, ja za igru imam dara. Škola stara, napravi hrpu para. Goks, najbolji brate za automate, znate. Goks, kad jednom ljudi dođu tu se vrate. Goks, igre na sreću, uzmi para vreću. Goks, najbolji, drug gdje ići neću. Goks, broj jedan u Zagrebu gradu. Goks, po kvaliteti i radu. Goks. Goks. Aspira, priča vašeg uspjeha. U programu se sporta nedjeljom jubilarna 550. emisija. Sad bi tu trebalo konfete, svašta nešto, ali mi radimo uredno, jel tako Tina? Nama je 550. ili 50. isti vrag. A to je ko hokejaši, to kad kreneš u žrvanj. Tako je, Damir Gojanović, čelni čovjek našeg Medveščaka, je s nama u studiju post festum. Naravno o sezoni koja je završila. Imamo u stvari, ja sam vidio na Facebook stranici više komentari i to uglavnom penso pozitivo, jel? Je, tako je, ali svejedno, naravno, pročitat ćemo ih da zadovoljimo naše gledatelje. Da ih nagradimo. Da ih nagradimo, tako je. Naši partneri emisije pripremili su nagrade. Evo jedan komentar od Katice Konfić. Tužna sam, iako sam baka u godinama, volim sport još uvijek i pratila sam utakmice Medveščaka. Ove tekme na kraju bile su za mene zaista tužne. Volila bi da se uspije pronaći lijepo i dobro rješenje za naš Medveščak i da opet uživamo u čaroli na ledu. Želim svu sreću. I kad čitamo još više komentara, imaš jedan, evo, Šteta, bila je čista pozitiva na tribinama. Navijači misle da ipak nije zbogom, nego da je samo doviđenja. Nema komentara nikakvih, dakle, onako u negativnom preznaku. Samo je sad nekako ostalo to onako jedna sjeta, naravno, na vremena. Onda se javljaju oni koji su nekad doživjeli 80. godine, kažu pa dobro ljudi, ako je sad ovako, možda će opet biti, tako da. Dalje. O ovoj budućnosti bi volio sad s tobom malo i s vama, s tobom, propisujem, Damir, mi smo na ti. Ljudi se vole sjetiti, dok budemo ovo pričali, sjetit ćemo, vidjet ćemo kadrove kako je to bilo kroz Ebel, kako je to bilo kroz KHL i tako dalje. Je li stoji ona teza kolege iz sportskih novosti, moram to reći, kao ubojstvo sa odgodom. Da. Odlazak u KHL je u stvari bio jedan veliki mamac, logika stvari u tom trenutku za vas u klubu da se financijski pokrijete, ali je li ova relacija Europska unija i Rusija učinila svoj ipak? Je, pa to ja kažem, bili su novinari došli sad zadnje pa me tražili kao šta se dogodilo to. Ja kažem,
kažem, zakasnili ste. Jer naš problem je počeo izlaskom iz KHL-a. Tu se desio problem. Zato što preveliki je pad bio, to jest skok sa te ljestvice najboljeg, kak bi rekao, najbolje lige i vraćanje nazad. Tražili smo nove sponzore, izgubili smo generalnog sponzora. Tu je nastao problem. I normalno tu nas je zakačila nekakva politika koja se u Europskoj uniji odigralo. Nismo tu bili. Da me pitate šta bi promijenio. Pa promijenio bi to da nismo dobili sankcije, to jest da Rusija nije dobila sankcije i da mi možemo nastaviti igrati u KHL-u. Jer zato što je to toliko veliko tržište i toliko je bilo interesa da se klubu pomogne, da bi mi imali koga nazvati i da bi imali načina naći sponzore da se to produži i da to ide dalje. Međutim, kada je jednostavno takva došla naredba da oni više nisu nas doživljavali kao partnera, mi smo morali početi tražiti nekakve alternative. Alternativa je bila Ebel, povratak u Ebel, ali nije, ja napominjem, nije Ebel isti onaj kada smo ga mi napustili i kako je on izgledao kad smo mi odlazili. To je jedna sad, kako bih rekao, drugačija liga, nema tih kauboja, nema tih dečki koji su to stvarali, ono što smo mi gledali prvih godina, koji su se tukli, pa su radili show i to. Sve je malo postalo sterilizirano, onako, kako bih rekao, profesionalno sve. Nema improvizacije. Koliko imaš love, toliko imaš igrača i ono. I to je, nažalost, opet, mi smo došli tamo kao neki favoriti. Nažalost, Medveščak igra KHL, spušta se u Ebel, cijeli Ebel se trese, a novčano nije ovo. I onda smo, ajmo tako reći, i forsirali i prvu godinu, evo, došli u play-off, govorim povratak u Ebel, je bio Ebel, bila je stvarno jedna pomoć, međutim na tržištu isto morate reći da sad ja ne tražim stalno neki razlog, ali dogodile su se ove promjene sa firmom, ovom najvećom, koja je počistila dosta naših sponzora koji su bili zdravi, a koji su poslije toga bili već, kako bi rekao, ranjeni. I kažem, te sve neke promjene dovađaju do toga da budućnost, ako bi sad gledali, mora biti na bazi naših domaćih igrača što više i onda dodavanje nekakvih stranaca. To će biti sad nekakav, ajmo tako reći, nekakav prelazni period. I to te priče sad da će hokej stati. U uvodu smo rekli da je bila jedna faza hibernacije, igrala su se razno-razna natjecanja, ali hokej nije prestao disati i umro. Ono što je vrlo važno, ima onih komentara koji sad kažu, ajde dobro, bar ćemo mi sad ovih 2000 ili 1500 koji smo uvijek disali za hokej, riješi se oni koji su bili hit navijači i tako dalje, ali stvarno ste radili čuda, stvarno ste radili jednu bajku, odraditi u tvojoj Puli onakav spektakl, odraditi u areni više puta po 15-16 tisuća ljudi, podignuti tu razinu, daj mi samo reci onaj moment, jer svi mi smo na tržištu na neki način, i ova emisija na tržištu, i Medveščak je na tržištu, sponzori su doslovno, ili je to bila fikcija, ali mi se čini da ste imali na početku, kad je Ebel bio u pitanju, onako trgali su se ili su se potrudili biti uz vas. Što ti sponzori koje si po tri puta obilazio, to si rekao, da ti je više ono došla žicarenja i šibicarenja bilo, što su oni rekli nakon onog vremena, pa vidi, lijepi smo posao napravili, zašto ne bi nastavili zajedno? Što oni sad kažu post festum? Dobro, evo, ti to najbolje znaš, evo, radiš taj posao i to. Jednostavno, kod tih profesionalnih firmi, sad da ih ne nabrajam, ali naravno, top firmi u... To je samo matematika. Matematika, da. Jesi imao 6000 ljudi ili si imao 4000 ljudi, on odmah gleda manje. Da li je bilo ovako, onako, oni to sve izanaliziraju i to. I to je sad, to ljudi ne znaju, ali to su profesionalci koji odrađuju. On tebe gleda kao proizvod koji će iskoristiti. Kad ga iskoristio, kad brojke malo počnu padati, se otkačuje i on ti lijepo te nazove, kaže mi druge godine nećemo. Mene su te firme znale zvati i po 6 mjeseci unaprijed da me pripreme, da neće biti druge godine sponzor. To je zdabio. I sad ti imaš tu neku rupu, ti počinješ tih 6 mjeseci tražiti okolo, pokušavaš. Onda dođeš kod istog toga njegovog konkurenta i kažeš ja bi tebi, a on kaže pa to je njegova priča, nije to moja. Da, to sam sve smo to prošli. Sve smo jednostavno je teško, ja kažem, sport u Hrvatskoj prvo mora biti
porezno riješen, znači mora ga se osloboditi, mora sponzor znati da ako daje u sport, da mu se to negdje odbija. Ako to ne naprave, nećemo se pomaknuti nikako. Nema interesa. Ili mora biti bogati vlasnik, mm-hmm. imamo primjer u košarci, gdje on to jednostavno uspijeva kroz svoje firme, kroz svoje, to je pravi model koji je vani. Mm-hmm. Ali da li mi imamo za sav sport u Hrvatskoj toliko firmi, bogatih firmi, ljudi koji će... Nemamo. I mi moramo mijenjati negdje i načina, mislim da gospodin Mateša je puno puta zagovarao baš to da se promijeni porezni sistem za klubove. I kladionice, pogotovo ove internetske kladionice koje ubiru lijepo maslo na hrvatskim sportovima, evo, ali ne plaćaju porez. Koliko novaca treba Medveščaku za funkcioniranje, ajmo sad govorimo o Ebelu. Ebel 10 milijuna kuna i to je velika cifra, trenutačno, iz moje perspektive kad ja to gledam sa malim sponzorima, puno doći do te cifre je jako teško. Mi smo evo, imali jednog velikog partnera koji je bio uz nas, ujednostavno koji je vidio da je austrijsko tržište za njega, ali međutim evo, kroz dvije godine i on je taj koji nije uspio, to ja mu se uvijek zahvaljujem i govorim, to su ljubitelji, jer on nije morao ići u hokej, on je mogao ići u nogomet, mogao ići u druge sportove. Međutim, on se bio tako da ljudi kad isto te komentare čitaš pa onda pljuju po takvim jednim ljudima, ali ti ljudi, bilo koji dinar koji stave u sport, njih treba cijeniti. I jedna godina, jedna godina. Tako nije bitno. Evo, koliko god. Je to čudo. Jer nije morao. Damire, govorili smo, evo, kako idemo prema kraju razgovora, možemo sad biti onako babe Vange i pokušati ući u nekakvu kristalnu kuglu rješenja. Spominje se naravno drugi Ebel, spominje se Slovenska liga, spominje se svašta nešto. Što uvijek nekako pokušavamo biti prvi, pa ajde, što bi bilo realno, je li moguće da ne možemo skupiti 10 milijuna? Mislim, da ne žicarimo sad ovdje, nego samo pitam, je li moguće da u Hrvatskoj nema 10? Da, još samo pozovi, gledatelj neko lože. 10 ljudi, pa daj, šta je? Za jedan Medveščak. Da mi se smije Damir stalno u emisiji, ne da bude. Evo ovako, ja za početak ću reći da mi moramo završiti državno prvenstvo, još je ostalo odraditi to lijepo, sjest ćemo se normalno i sa sponzorima i to imam jednu možda za vas evo laganu ekskluzivu. Došlo je jedno lijepo pismo iz Mađarske od Mađarske lige koja je isto zainteresirana. Nisam i ona... zaboravio prije reći, ja znam. Ali hoću reći, to je bar lijepo. Oni su napisali jedno lijepo pismo opcija, to je i oni mole da mi dođemo na pregovore. Evo, to je već nešto da dođemo da vidimo. Jer šta je to? Liga je isto proizvod. Liga mora nešto ponuditi. Ebel je prije nešto nudio. Davao je neka sponzorstva, pomagao je na tržištu. Bez te pomoći, nažalost, kad nemamo ove druge, što smo rekli, kod nas domaće, ljudi isto moraju znati, mi nismo klub koji se hrani iz državnog proračuna. Mi smo, vrlo važno, mi smo klub koji se hrani iz privatnih firmi, sponzorstava ili donacija. I to i previše je opterećenje na te firme, a ne na te druge izvore. Recimo, drugi izvor je vani kad ti imaš svoj biznis, kad ti imaš svoju dvoranu, kad ti imaš svoju prodaju pića, svoju prodaju kokica, svega toga. Onda je to biznis model. A kod nas toga nema. Kod nas je, mi smo ipak, kako bi rekao... U dvorani ste bili koja nije bila vaša. Tako je. Već su podijeljene karte, kafići su podijeljeni, sve je podijeljeno igre i nama sve to fali da bi mi stvorili takvu jednu priču. Mi smo se s tim borili i kažem, mi bi već, evo da samo podsjetim, mi bi već imali ovakvu krizu trećoj ili četvrtoj godini Ebela. Rusi se pojavljuju i tu mi radimo razliku. Aha. I to. Ali evo, opet smo došli u neku realnost da moramo naći na svom tržištu novce. Mi moramo opet tražiti po firmama, mi moramo kopati, a prema onom budžetu koliko ćemo uspjeti, takav ćemo slagati i model. Da li je to Hrvatsko-Slovenska liga, da li je to Mađarska liga ili nekakva druga austrijska, jer ne vidim sad načina kako se vratiti u Ebel u ovom momentu krize. To je prevelika za sad koja je cifra. Trenutno prisutna. A i mislim da nam igrači nisu spremni, to moram reći. Evo, mislim da nemamo kadar domaćih igrača koje bi mi sad sutra već pripremili. Mi sad moramo spremati njih godinu, dvije
i pripremati ih i vidjeti taj broj igrača koji bi možda mogao da opet skočimo na jedan totalno profesionalni. Ono što kaže Džibo, ovo mi je škola, drugi puta ću pametnije. Hvala ti lijepa na dolasku. Siguran sam da ćemo kao emisija Sport nedjeljom ponovo dobiti plaketu od KHL-a na Dečak. Hvala vama, hvala što nam pomažete. Evo, u ovom momentu sada je vrlo važno da bude neka pozitiva, da se oko te priče evo, nastavlja. Imamo evo, pozitivnu priču, u Sisku je dvorana nova, djeca. Neki bude još. Tako je, mislim da. Da, to je ono isto što fali u Zagrebu. Jednostavno, još jedan led, to je ipak veliki grad. Trebamo i to je na čem trebamo raditi. Okay. Hvala ti lijepa na dolasku emisiju. A nakon hokeja idemo mi u dvoranu. Derbi košarkaški hrvatski El Clasico odigran je na Višnjiku. Zadar pobjedio Cibonu. U hrvatskom derbiju ABA lige košarkaši Zadra su na Višnjiku svladali Cibonu 95-91 i sada su izjednačeni po broju pobjeda, ukupno 7. Nakon izjednačene prve četvrtine Zadrani su prvu veću prednost stvorili u 15. minuti kada je bilo 38-30, no do kraja prvog dijela Cibona je došla na samo koš zaostatka. Do kraja treće četvrtine Zadar je postigao 13, a Cibona samo 2, pa je domaćin u završnicu ušao sa plus 6. Uglavnom i do kraja Zadrani su sačuvali prednost, te stigli do važne pobjede. Mi smo pokazali da i Zadar kad ima jako dobar šuterski dan i kad igra se na veliki broj poena možemo parirati. I s te strane sam zadovoljan, ali kažem, mi smo došli praktički bez jako bitnog igrača i ne samo po njegovoj ulogi, reći on sa svojom pojavom daje sigurnost i ostalim igračima koji su puno njih je prvi put u ovakvim uvjetima, znači da igraju ovakav veliki derbi. Bitna utakmica bila, vidjeli smo ove godine koliko je bilo grčevito kad su te bitne utakmice, zato čestitam svojim momcima koji su pokazali fizičku i mentalnu čvrstoću da se ova utakmica prelomi, da se ima odgovor na sve i da se ova utakmica dobije. Čestitao bi našoj publici koja nas je bodrila od početka do kraja i ovo je ona ključna točka što sam ja čekao ove sezone, da ovo postane pravi domaći teren. Jako smo imali puno problema, pehova, ozljeda, resetiranja ekipe i ova nam je pobjeda u ovom trenutku trebala. Najbolji kod Zadra bili su Little sa 20 koševa, Luka Boži sa 17, a Vuković i Dašić su upisali 14. Kod Cibone najefikasniji je bio Damir Markota s 21 košem, Bilinovac je dodao 15, a Rogić i Gilbert po 13. Sad možemo gledati prema kupu, ja sam se jako bojao komentirati prije ove utakmice bilo kojeg protivnika u kupu, evo Boska izrazito respektiran, evo od sada pa nadalje možemo razmišljati o kupu puno lakše i nadam se da ćemo biti tamo još bolji. Vraćamo se u studio, poštovani gledatelji. Dakle, vidjeli ste izvještaj s Višnjika kako je Zadar pobjedio Cibonu, a košarkaške minute nas očekuju u danima koje slijede, kako završnica košarkaškog kupa, a bogme kreće nam i naša reprezentacija. Dražen Orešković potpisuje, vjerujemo, puno lijepih stvari kada je hrvatska klubska i reprezentativna košarka u pitanju kroz naše klubove, ali sada isključivo kroz reprezentaciju, barem ovo sad kada je era Dražena Zulovića u pitanju. Dražene, hvala ti lijepa. Draženu, hvala ti lijepa na dolasku emisiju. Hvala vam lijepo, hvala vam na pozivu. 6000 ljudi na Višnjiku, dobra, dramatična utakmica, Nazor opet imao svoje egzibicije, sve pozitiva, svaka čast, pozdrav Anti Nazoru. El Clasico, možemo reći opravdao, hrvatski El Clasico, opravdao očekivanje. Pa sigurno, jedna prekrasna atmosfera, prije svega, ono, Zadar živi za takve utakmice, posebno za utakmice sa Cibonom i sa Cedevitom. Ovo je sad malo bila u regionalnom tonu, jer se dešava situacija da jedni i drugi se bore za opstanak u regionalnoj ligi. Tako da malo su bile i tenzije, možda više, zato su možda i kolege malo pokazivali su više emocije nego do sada, ali prije svega utakmica koja je opravdala očekivanja, stvarno svi akteri su bili ono na nivou, što bi se rekao. Dakle, ono što je važno kad govorimo o hrvatskoj košarci, u kontekstu regionalne lige, počeli smo često strahovati
za opstanak naših najvećih dijela, naših klubova. Ono, doslovno, došli smo do te mjere da više ne gledamo uopće jesu oni na završnom turniru osmorice, šestorice, dvojice, četvorice ili su, u stvari, oni su sad isključivo u borbi za opstanak osim CD Vite, naravno, ali govorimo o Ciboni i Zadru koji objektivno svake godine sve nam je teže pratiti ovu regionalnu ligu. Da, šokantnije, dramatičnije. Je, u pravu ste. Onaj detalj koji se dešava malo je problem, svi ti klubovi imaju određenih problema tokom cijele sezone i jednostavno nešto što se godinama vrtilo, možda to dolazi do, na naplatu sada, tako da ja vjerujem da svako od tih klubova, i Cibona i Zadar, poznavajući unutarnje stvari unutar kluba, da su oni stvarno u određenim problemima i pokušavaju, i zato je vjerojatno su ti rezultati možda malo lošine. Ali i Slovenija ima probleme, Olimpija, Krka, oni su tu, ovdje izgleda kad gledaš ovako, osim CD Vite koja na domaći vanjski kapital, kažemo to tako, funkcionira, u ostalo sve u znaku, možemo reći, srpsko-crnogorske košarke. Gledajte, ja mogu govoriti isključivo o CD Viti u kojoj sam trener. To je klub koji ima zdrave temelje, koji ima posloženu strategiju, ne za ovu godinu, nego za sljedeće 3, 4, 5 godina. Tako da definitivno o drugim klubovima ne mogu govoriti. Ali govorimo o hrvatskoj košarci. Tako je. Znači, ja bih volio samo da nekako kroz ovaj naš razgovor, ne samo sa tobom, Dražane, nego kad govorimo o hrvatskoj košarci, počne govoriti mi, jer vidim ja da se, ako ćemo se početi dijeliti ovdje, ne bi o drugima, ne bi ovome, niko ne misli ništa loše, nego jednostavno, žao mi je gledati Cibonu na ovim granama. Ne govorimo o Europskoj ligi, odnosno Euroligi, pa kažemo nema ih tamo. Nema CD Vite, nema Zadra. Ok, jasno mi je. Lova vrti sve. Ali mi govorimo o regionalnoj košarkaškoj ligi, a imali smo prilike čuti prethodnog gosta Damira Gojanovića, 10 prekrasnih godina hokeja u KHL-u, EBL-u i tako dalje. Jednostavno, ako neke stvari možda nismo dobro akceptirali, recimo to tako, kroz ovu regionalnu ligu, je li nama, ajde da budem direktan, je li nama ova regionalna liga više donosi koristi ili nemojmo sad gledati sa aspekta CD Vite koja je globalno tržište? Gledamo s aspekta hrvatske košarke. U ovome trenutku ne. U ovom trenutku definitivno ta naša jačanje naše nekog domaćeg prvenstva i domaće lige nam donosi nam kvalitet koji nam može pomoći da bi se danas sutra ponovno vratili na stare staze. Mislim, gledam tamo te izvještaje iz Sinja, iz Šibenika, Osijeka. Dakle, nešto se tu vrti. Ja znam da je to sad teško sa, ono što se kaže, sa konja na magarca se spustiti kad govorimo o udjelima i akcijama Zadra i Cibone i CD Vite u regionalnim ili europskim natjecanjima nekad. Ali pustimo, nemojmo živjeti u nekim prošlim sršenim vremenima kada je Dražan i Bogovi hodali ovome. Moramo se pogledati u zrcalo i kazati da je Cibona deveta, Zadar sedmi, da je to sve isti broj bodova, da ispod nas su Igokea, Krka, Olimpija. Pa nisam ni znao da postoji Igokea kao košarkaški klub kad su se stvarale sjajne priče u Zadru i po Tornjem. Da, pravo ste. Ovo treba naglasiti da Osijek, spomenuli ste Sinj, mi smo igrali tamo, to su odlične bile atmosfere. Znači, te ekipe stvarno zaslužuju svaki respekt. To su domaći momci koji, kao sredina, oni su to prepoznali. U Sinju je puna dvorana, oni imaju novu dvoranu, napokon. Puna dvorana. U Osijeku je bilo pregrš ljudi. Split ima jednu krasnu priču ove godine. Splita zaboravili smo. Split i ove godine imaju krasnu priču. Oni igraju, opet kažem, dešavaju se neki usponi i padaju, međutim, kompletno hrvatska košarka, ja mogu reći svog iskustva, ide korak naprijed. To je jedan kroz jedan. Igranjem naših mladih momaka koji imaju talenta, jedino će moći napraviti iskorak kroz tu hrvatsku ligu. I mislim da tu Savez radi velike poteze i velike napore da to digne na jedan nivo, upravo zbog tih sad loših rezultata reprezentacije koje vuku sve ostalo prema dolje. Kratki predah, vraćamo se u studio. Dražan Orešković, član košarkaškog kluba, trenerski član košarkaškog kluba CD Vite i pomoćnik izbornika naše muške košarkaške reprezentacije. Dvije minute vraćamo se u studio i nastavljamo skrbiti o hrvatskoj košarci. Pratite svjetske modne trendove, kombinirate eleganciju i stil. Absolute Shop, Gundulićeva broj 3, u ponudi poznatih robnih marki nudi brojne odjevne kombinacije. Izvrsna izrada, to je ono što razlikuje od drugih. Apsolut, doživite sami.
U ordinaciji fizikalne terapije Medeor na adresi Koturaška cesta 71 u Zagrebu, stručni tim fizioterapeuta i osteopata primjenjuje najsuvremenije metode prevencije i liječenja sustava za pokretanje. Na području grada Zagreba pruža usluge zdravstvene njege, fizikalne terapije, medicinske skrbi i pomoći u kući bolesnika. U ugodnom rustikalnom ambijentu na dvije etaže s terasom u Korčulanskoj 1 u Zagrebu smjestio se vaš omiljeni restoran Gladne oči. Restoran Gladne oči, Korčulanska 1 u Zagrebu organizira poslovne ručkove, večere i ostale razne prigode. Hvala vam na povjerenju i posjetite nas. Frizerski salon Hairpoint Zagreb. Sve što vaša kosa treba. Hairpoint Zagreb, Trnjanska cesta. U Zagrebu se oduvijek dobro jelo u jednom od najpopularnijih i najomiljenijih restorana NK Jarun. Dugogodišnja tradicija pripreme raznih jela, doživljaj mirisa i okusa domaće kuhinje, dnevna ponuda, ali i opuštanje u stamburaše. Zaljubite se na prvi zalogaj i dobro nam došli u NK Jarun. Krapinske toplice. 550. izdanje emisije, Dražen Orešković, naš je gost. Dražene, malo smo u ovome uvodu dotakli temu hrvatske klubske košarke. Hrvatska reprezentativna košarka nam pati. Definitivno. Ja kažem opet, vraćamo se na situaciju da Hrvatska Premier liga je jako dobra liga. Trebaju dati šansu. I trebaju dati šansu. Dosta su tu negativnih konotacija vezane za to, savez. Međutim, ja govorim opet iz svog iskustva, puno dobrih primjera. Predsjednik Vranković ulažu, ne mogu reći neke... Ali pokušavaju, traže varijante. I traže varijante i na dnevnoj bazi se radi na tome i ljudi o tome stvarno razmišljaju. Aha. I ta liga pokazala je u zadnjih par godina, pokazala je pomake. Trend rasta, sredine kao što je, zaboravio sam Škrljevo koji je u... Znači to su stvarno zdrave ekipe koje imaju svoju tendenciju napretka. Mi možemo govoriti o Ciboni, zašto taj Roko Prkačin... To je jedan... Mogu reći vanserijski talent koji definitivno, ako bude se nastavio ovom progresijom, da će ga neko od velikih pokušati uzeti. To je neminovnost. Ono što je, mi moramo se zatvoriti da stvaramo one igrače koji su dobri iznad malo prosjeka, jer mi uvijek imamo jednog do dva ekstra. Uh-huh. Na njima ne možemo ništa graditi, oni su više jednostavno neki slijed događanja, ali možemo graditi one dobre igrače koji su nam nestali. Što je onda kada je CDVita, evo dolazimo na ovaj domaći teren, koja je politika? Zaokrenuli ste jednu priču, Emil Tedeschi je rekao ok, sad više to ne ide sa Johnom, Markom i tako dalje, idemo sad sa Josipom i sa Stipom. Ok, kakav je nekakav hodogram sljedećih godina? Što želi CDVita? Želi li što prije pokuša dograbiti Euroligu ili je i tu nekakva realna situacija da je to... Da. CDVita dolaskom, znači to nekom promjenom, u krajnjem slučaju je dolaskom Veljka Mršića za sportskog direktora. Tako je. Jedan od situacija je, dešava se da mi imamo tu drugu ekipu koja igra HT Premier Ligu koju ja vodim. To su, isprepletena je sa mladim momcima koji su hrvatski igrači koji su reprezentativci u većini slučajeva. I definitivno u ekipi, mogu reći u A ekipu koju vodi Slaven Rimac, isto je spušteno na minimum što se tiče stranaca. I mi možemo govoriti o tome da oni pokazuju van serijske rezultate u odnosu onoga koliko im je... Pa i ono što je, na što su plaćeni. Tako je. Koliko su tako plaćeni. Tako je, definitivno taj dio ide. I ona projekcija, ja govorim o svojoj ekipi, mi imamo projekciju već za sljedeću godinu i za godinu poslije gdje se nadopunjavamo sa našim kadrom uh-huh. i sa djecom koju procijeni klub da bi trebali ići dalje. Uh-huh. I jednostavno imamo projekciju toga da oni danas sutra budu nositelji našeg A tima. I sad kad gledam, opet vraćam priču na stepenicu više te regionalne lige, palo mi je na pamet kad smo spominjali Cibonu, odnosno Partizan, a spominjali smo tu i FMP koji je druga ekipa razvojna od Zvezde.
Kad gledaš taj raspored tih događanja, ti onda shvatiš da u principu mogu ti klubovi srpski imati u datom trenutku nekakvu tendenciju pada. Recimo, Zvezda nije bila prva krenula lige, pa je sad igrala Eurocup. Partizan se negdje šuljao, isto dobio po glavi, evo ga sad u Eurocupu. Svi negdje nešto igraju, majko moja, jedno mi negdje ne igramo. Okej. Cedevita igrala Eurocup, ali stvarno neslavno. Ali kažem opet, gledam te interese, kako oni imaju interese. Oni imaju interese, jednostavno svi se bore, kako bi rekli, svi vuku u jednu stranu. Aha. Ja mislim da je kod nas upravo, rekao si malo prije, taj problem mi, malo smo previše razjedinjeni. I pričamo o tim, ja stvarno kolege iz Zadra, iz Cibone, stvarno imam visoko mišljenje o njima i kad se maknete malo iz Hrvatske, ja sam imao tu priliku biti sad ove zadnjih 2,5 mjeseca u NBA-u, u Portlandu, kad malo s te strane vidite stvarno da u Hrvatskoj ima pozitivnih priča, da ima, samo da se malo ljudi skupe. Homogeniziraju, jer taj dio nam definitivno fali. Malo smo previše, šta on radi, malo smo previše... To moramo mijenjati i to mora biti zadaća novih ljudi, novih starih ljudi, već sad imaju određeni broj utakmica na vodećim strukturama HNS-a u nogama, Stojka Vrankovića, Joke Vrankovića, Dina Rađe. Dakle, stavljanje glave na jedan kup jer gubimo košarku, polako nam košarka koja je bila perjanica, a neki se tome smiju i raduju. Košarka je sjajan sport, košarka je predivan sport. Košarku ti voliš, ali ono što... Možda više košarkaša. ali je činjenica da nam ta, ovako usmiraj već polako našeg razgovora, reprezentacija vrlo brzo nakon kupa koji će biti održan u Splitu, gdje će biti veliki naši klubovi, uz naravno Bosko i sad par klubova koji su još se prišuljali toj završnom turniru. Naša reprezentacija će imati okupljanje vrlo brzo za ove dva kvalifikacijska utakmice protiv Poljske i Mađarske. Šanse su nam male, da kažem, nikakve. I nadaš li se ti, kao sportski i košarkaški djelatnik, možda jednoj tračku nade, ako ne budemo uspjeli na ovaj način doći do svjetske smotre, da onda idemo kroz kvalifikacije nakon toga za olimpijske igre 2020. godine na osnovu pozivnice. Treba lobirati, nešto se tračak nade otvorio. Da, otvorilo se tračak nade. Mislim, treba vjerovati. Ja vjerujem, ja sam ono klasa optimist. I moramo biti realni. I druge ekipe imaju svoje određene... Slovenci sad nisu uspjeli, ali će dobiti pozivnicu sigurno. Definitivno, kao evropski prvaci. Mi trebamo imati naš kurs i ne odustajati od njega. Proba se homogenizirati kako smo pričali. Podržati sve naše klubove, podržati sve naše igrače koji igraju van. Nikoga ne otpisivati i pokušati da okrenemo priču na pozitivno, da prestanemo pričati ko je koga, nego da... Bravo. Da idemo malo u pozitivu. Pozitivu. Dražene, hvala ti lijepa na dolasku u emisiju. Hvala vam. Evo, poštovani gledatelji, klasična priča sporta nedjeljom, pozitivnom tonu, sa dobrim predispozicijama za nešto što nas, nadamo se, očekuje kad je hrvatska košarka u pitanju. Vjetar u leđa smo dali i ako nigdje drugdje u hrvatskom medijskom, televizijskom eteru nećete vidjeti hrvatsku košarku, vidite na jednom mjestu u sportu nedjeljom, tradicionalno na sportskoj televiziji. Dražen, još jedan put hvala. Hvala. A mi idemo dalje. Iako većina sportskih kolektiva nije krenula u nastavak natjecanja nakon blagdana, sportska javnost cijele Dalmacije preselila se u Sinj, koji je postao središte odbojkaškog svijeta u subotnje poslijepodne. Nova dvorana Ivica Glavanića ugostila je derbi susret prve B odbojkaške lige, koji je, iako je do kraja ostalo još 7 kola, pogurao prema rangu više odbojkašice Dubrovnika, koje su s 3-0 pobijedile domaće Sinjanke. Epilog svega bilo je slavlje Dubrovčanki na terenu, pljesak sinjske publike i suze u očima trenerice Mirjane Vreće, koja je čestitala svojim igračicama i zahvalila publici. Pa prvo, ja stvarno moram čestitati svojim curama na odličnoj prikazanoj igri. Jako lijepo je bilo igrati pred punim tribinama, jer stvarno u ovom rangu jako rijetko je zavidjeti u biti da su ovako pune tribine. Ja stvarno pozdravljam sve ljude koji su došli podržati ove mlade cure i ja se nadam
da su uživali danas u odbojci. Što mi smo ušli u ovu sezonu sa ciljem jednim jedinim, a to je da budemo prvi i da se vratimo u veći rang hrvatske odbojke. Čini mi se da je važnost utakmice učinila svoje kod mojih igračica. One su stvarno dale sve od sebe, pogotovo što igra dalje odmicala, mi smo igrali sve bolje, međutim u ključnim momentima napravili smo neke pogreške koje ne bi smjeli raditi. I mislim da je Dubrovnik zasluženo pobjedio i mislim da je ovom pobjedom sigurno zakoračio jednu nogu u prvu ligu. Čak 18 hrvatskih predstavnika nastupilo je na Zagreb Openu, jednom od četiri najjača turnira svijeta, kada je Hrvanje u pitanju. Ekipa koja je radila na ovome prošla je od Peščenice do Trnskog i sada evo ih u Domu sportova, te su tako ušli u svjetsku elitu ranking serije, čime im je Svjetska federacija ukazala veliko povjerenje. Ranking serija među četiri najjača na svijetu, usporedivo sa Grand Slamom u tenisu ili primjerice Dijamantnom ligom u atletici, ono nešto najbolje što se može desiti je upravo to i predolimpijska godina, kažem prvi pripremni turnir predolimpijske igre gdje se skupljaju bodovi i za status za olimpijadu koja predstoji pred nama. Zato imamo ovako vrhunske Hrvate, na što smo posebno ponosni, a vjerujemo da će neko od naših skupiti te bodove i napraviti dobru startnu poziciju za plasman na olimpijskim. Je, i što se organizacijskog dijela tiče, a ono najvažnije to je Hrvanje, stvarno borci su pokazali zavidnu kvalitetu, tome smo se i nadali, naravno dolaze zvučna imena, to su i opravdali, svima je ovo početak sezone i krenuli su sa dobrim pripremama i naravno sa ovim Zagreb Openom. Sa šansama za medalje nastupili su ipak šestorica veličanstvenih. Božo Starčević kao najiskusniji, Dominik Etlinger imao je veliku šansu u kategoriji do 72 kg, Janičić u kategoriji do 67, Kamenjašević do 77 kg, Lizatović je prošao do polufinala u kategoriji do 60 kg, dok je Huklek prednost od čak 7-0 ipak izgubio od svjetskog prvaka u kategoriji do 87 kg. Hrvanje je jedan od fizički najzahtjevnijih sporta. Na svu sreću, od prošle godine natjecanje nam je podijeljeno u dva dana. Prije je bilo natjecanje u jednom danu, pa sad zamislite šest borbi u jednom danu u ovakvom visokom intenzitetu. Stvarno, svaka čast svakom koji izađe na strunjaču i izdrži tih šest borbi. Vrhunske borbe, kvalifikacijske borbe na prvom u nizu Grand Prix turniru ranking serije. Najjači borci, svi hvataju bodove za ranking listu u kvalifikacijskoj godini za olimpijske igre. Jake borbe, imamo priliku gledati Viktora Lerinca u najboljem izdanju. Prošao je dva kola od četvrtfinale. Imamo ovoga našega Tasmuradova, Uzbekistanca, također olimpijskog pobjednika. Isto je prošao prva dva kola. Uz rame s njima naš Ivan Lizatović, također dvije pobjede u četvrtfinalu, sada ulazi u polufinale, što smo posebno ponosni. Božo Staračević, čekamo borbu sa Kimom, olimpijskim pobjednikom. Vjerujemo, bit će vrhunska borba, vjerujemo pobjedu Bože, da mu vrati za ovo prvenstvo svijeta u Budimpešti. Kao što imate prilike vidjeti, burna atmosfera, vrhunska atmosfera u dvorani, dobre su borbe, vrhunski borci. Koliko je konkurencija bila jaka govori činjenica da su nastupila devetorica osvajača olimpijskih medalja, njih čak 27 sa svjetskih i 47 sa europskih prvenstava. Ukupno smo mogli vidjeti više od 200 Hrvata iz 20 zemalja svijeta. Svi su zadovoljni sa uvjetima, dobrom atmosferom, ono što je nama najvažnije, i grad Zagreb uvijek bio dobar domaćin, veliki prilivi, pa tako i ove. Evo, na to smo posebno ponosni i vjerujemo samo i nadamo se dobre rezultate naših Hrvata. A mi nastavljamo dalje, poštovani gledatelji, s našom emisijom. Nova rubrika, već tradicionalno je 5 minuta sa predsjednikom. A tko ga nam je pripremio ovaj puta? Ivan Daniel Vladimir Turković. Pogledajte u minutama koje slijede. Zbog svoje visoke specijalizacije, kompleksnosti, strategije, šeme igre i taktike, neusporediv je sa drugim sportovima. Opet ima i onih koji kažu da je to pravi cirkus i nisu daleko od istine, no ovo je ipak sport u kojem se postižu nevjerovatni rezultati po pitanju brojki, prije svega američki nogomet, najpopularniji sport na američkom kontinentu Sjeverne Amerike i Kanade, no igra se u Europi i Hrvatskoj, a moj današnji gost je dopredsjednik Saveza, gospodin, sad ćete čuti, Luka Modrić. Pozdrav.
Luka, prije svega ovo je bio tjedan Superbola u Americi. Htjeli smo čuti što se događa sa hrvatskim američkim nogometom. Kad smo spomenuli brojke, to su brojke gledanosti, praćenosti njihovih ugovora i prije svega onaj nevjerovatni podatak 30 sekundi reklame za preko 5 milijuna dolara. U Hrvatskoj se igra. Pa da, igra se u Hrvatskoj, ne u tolikoj mjeri koliko u Americi. Imamo, brojimo nešto manje od otprilike 10 klubova. Natječemo se dvije različite, pravili dvije inačice sporta. Postoji kontaktna verzija sporta, to je ova sporta, ta verzija sporta koju svi gledamo na televiziji. Uh-huh. U pravilu, kod nas im postoji još jedna verzija tog sporta koja se igra svuda u pravilu svijetu. Puno jednostavnija i kod nama je pristupačnija jer su potrebni manji uvjeti, manji teren. Nije potrebna toliko skupa oprema. U pravilu može igrati bilo tko od djeteta koji ima 10 godina, čim počne imati nekakvu koordinaciju do... Dok osoba može hodati, zapravo se može baviti tim sportom, pristupačna je svima, može se igrati na livadi bilo koju, samo bitna nekakva lopta koja je malo manje okrugla od ove obične. Specifičan je po mnogo čemu. Ajmo malo nabrojati klubove, nema ih puno, pa nek se čuje ono od Splita do Osijeka, Tandersa do Morskih Vukova. Pravilo po cijeloj Hrvatskoj, od Osijeka, Zagreba, Zaprešića, Bjelovara, Karlovca, Ogulina, Splita, Dubrovnika i evo ove godine će nam se priključiti klub iz Rijeke. Koliko broji jedna ekipa, je li teško sastaviti momčad? Ko su ti dečki koji obično igraju američki nogomet? Pa u pravilu američki nogomet može igrati bilo tko, to je kod nas, barem u Hrvatskoj tako, jer nismo na toj razini gdje su Amerikanci, gdje oni treniraju svakodnevno 5 puta. I u pravilu zanimljivost američkog nogometa je ta da može igrati osoba od 1,5 m i 50 kila do osobe od 2,5 metra i 200 kila, jer zapravo svako može naći svoje mjesto u ovom sportu. A nalazimo igrače svuda, u pravilu za kontaktnu verziju sporta je potrebno i puno više ljudi, a obzirom da su kod nas manje sredine, teško je naći toliko ljudi, zato je popularnija beskontaktna verzija gdje je bitno imati minimalno 5 ljudi da bi mogli igrati 5 na 5. Ono što je sigurno dobro u tom sportu, dečki koji se pokažu da su jako dobri, postoji mogućnost vjerojatno odlaska na koleđ pa i tako prema američkim klubovima. Tako je, da. U zadnjih par godina, obzirom da postoje neke američke organizacije koje se bave promocijom sporta po Europi, općenito su nam pomagali sa nekom opremom i slično, održavali nekakve kampove i na taj način su i primijetili neke pojedince, neke mladiće kod nas koji bi potencijalno mogli otići negdje u Ameriku ili u Kanadu ili bilo gdje u svijetu i napraviti korak dalje u ovom sportu. I tako i zadnjih par godina neki dečki su nastavili sa srednjoškolskim obrazovanjem ili, ili višim obrazovanjem u Americi, u Kanadi i slično, i nadamo se da će to tako i nastaviti. Počinje prvenstvo uskoro? Tako je, kroz 2 mjeseca najkasnije počinje prvenstvo u flag verziji, znači to je beskontaktna verzija gdje će se natjecati 8 ekipa iz cijele Hrvatske. U pravilu će biti podijeljene u dvije regije, znači regija sjever i regija jug. Nakon toga će se održati Final Four turnir gdje će 4 najbolje ekipe se natjecati kao i svake godine za pokal flag fudbala u Hrvatskoj. Luka, nekakvi planovi, akcije, želje, saveza? Pa planovi saveza su, evo prije 2 godine smo počeli sa prvim koracima hrvatske reprezentacije u flag fudbalu. Nastupali smo u nekim turnirima u regiji. Definitivno najbitniji korak nam je da to nastavi dalje, da se proširimo još više po Hrvatskoj, da stvorimo još više klubova, da liga raste i da nađemo ljude koji će nas podržati, da uspijemo to održati dalje. Evo super, na ovim osnovnim informacijama američkog nogometa u Hrvatskoj. Bilo je to njihovih 5 minuta, a nama ostaje još točka na i da čujemo šta kaže hokejski klub, hokejaški klub iz Siska. U 20. kolu prve hrvatske nogometne lige odigrano je nekoliko susreta. Rudeš je u Krančevićevo izgubio od Osijeka 1-0. Dinamo je dobio Istru također s 1-0, dok je Slaven Belupo nadigrao Goricu s 2-0. U košarkaškom hrvatskom derbiju ABA lige Zadar i Cibona igrali su na Višnjiku u 19. kolu, a bolji su bili košarkaši Zadra s 95-91. U prvom kolu grupne faze EHF Kupa rukometaši našičkog Nexa u velikom preokretu došli su do pobjede 28-27 na gostovanju kod mađarske Tatabanje pogotkom Slovenca Lebana u zadnjim sekundama susreta. A rukometašice Podravka Vegete u posljednjoj utakmici skupine Lige EHF-a izgubile su od danskog Nikebinga 28-25, no ranije su se plasirale dalje.
Vaterpolisti Splitskog Jadrana u susretu osmog kola skupine B Lige prvaka ostvarili su drugu pobjedu svladavši talijanskog predstavnika BMB Sport Management 12-9. A vaterpolisti Zagrebačke mladosti doživjeli su prvi poraz u regionalnoj vaterpolskoj ligi od Jadrana iz Herceg Novog 13-10. Hrvatska Fed Cup reprezentacija porazom od 2-0 od Mađarske završila je nastup na turniru prve euroafričke skupine u britanskom Batu. Za prolazak u svjetsku skupinu 2 borit će se Britanija i Srbija. A hrvatski reprezentativci Ivan Dodig i Nikola Mektić imat će priliku osvojiti turnire parova u Montpellieru i Sofiji. Prvi naši predstavnici na svjetskom prvenstvu u švedskom Oreo Filip Zupčić i Natko Zrnčić-Dim odradili su super vele slalom 29. i 30. mjestom. A hrvatski super teškaš Marko Milun plasirao se u polufinale jakog turnira u mađarskom Debrecinu, dok je prošlogodišnji osvajač Toni Filipi zaustavljen od Ukrajinca Horoskova. Kroz našu emisiju pričali smo o hokeju i to onom u Zagrebu, a red je došao je da pričamo o hokeju u Sisku. Društvo u našoj emisiji pravili su nam mali hokejaši i hokejašice iz kluba hokeja na ledu Sisak. Tu je s nama glavni trener, lijep pozdrav, vaše ime i prezime. Moje ime i prezime je Vladimir Jagarević i drago nam je što ste nas pozvali uopće u emisiju. Još imamo čast pričati o najstarijem klubu hokeja u bivšoj Jugoslaviji. Uh-huh. Sisak postoji od 1930. godine. Evo, mi imamo, dobili smo malu školu. Koja je ovo generacija? Ovo je generacija djeca od 4 do 8 godina. To su inače djeca koja su još u vrtiću. Djeca osvajaju, koliko da, sam čula? Da, strašni su, fenomenalni su. Sad smo bili u Sarajevo od 18 ekipa. Bili su četvrti, bili su genijalni. Čak su nas sve treneri iznenadili. Ima ja, još jedan da, sljedeći vikend neko natjecanje. Da, dolazimo u Zagreb, pokazati. Ima veliko otvorenje, otvoreni turnir međunarodni u Zagrebu na Velesajmu. To svake godine dolazimo i uvijek budu odlični rezultati. Tako da su djeca ono, super, sve pet. Ali osim dječaka ima i djevojčica. Da, imamo strašne curice, tu mala Melani, Jana. Trebamo spomenuti, naravno, nedavno se otvorila i dvorana ledena u Sisku, gdje naravno treniraju ovi dečki i djevojčice. Da, to bih htio baš izrazito pohvaliti kompletan grad, gradske strukture, što su nam omogućili ledenu dvoranu. Mi imamo sada vrhunske, fenomenalne uvjete koje, ja vjerujem, nema nikad. Uvjeti su totalno vrhunski. Eto, nadamo se da će dečki i djevojčice još uvijek osvajati, a čula sam da imate neki poseban pozdrav, da, himnu neku vašu. Pa imamo himnu, a sada ovako... Hej, hej, hej! Gledajte, sport radio!